Hvaljen Isus i Marija, dragi slušatelji, iskreno vas pozdravljam na valovima Radio Marije. Nastavljamo sa našim katehezama kojima smo uzeli za okvirnu temu Neka se ne uznemiruje srce vaše i neka se ne plaši. Ono što Isus uputio svojim učenicima u svojoj takozvanoj velikosvećeničkoj molitvi na posljednjoj večeri. Današnje promišljanje ili katehezu naslovila sam imati nove oči. Svi mi znamo kako u našem životu pogled ima jako veliku ulogu. Pogled na stvari, na ljude, na životne situacije, na događaje uvelike ovisi od obojenosti naših naočala kroz koje gledamo. Kako u običnim materijalnim stvarnostima, tako i u duhovnim, u stvarnostima vjere. Ono što je sigurno jest da nam vjera može promijeniti dioptriju stvarnosti i naš pogled učiniti bistrijim. Događaje, odnose s ljudima, posao, životne poteškoće i radosti možemo promatrati u posve novom svjetlu i tumačiti ih na novi način. Ako pogledamo kroz Božije naočale, kroz naočale vjere, ili bolje reći, Božije naočale, pogledamo svoju vlastitu životnu stvarnost, kakva god da jest, onda ćemo sve shvaćati kao šansu za rast u ljudskosti. Jer naš život nije ništa drugo doli šansa koju nam Bog svakodnevno daje da bismo rasli kao ljudi i kao vjernici, da bi produbljivali svoje povjerenje u Božje vodstvo, da bi uvijek tražili pročišćenje svoga pogleda, ili bolje reći, da bismo uvijek posegnuli za Božjim naočalima. Kako to Bog promatra čovjeka i svijet? Ako posegnemo češće za Božjim naočalima, onda će nam sve, baš sve što nas susretne, govoriti o Bogu. Pa i naše poteškoće i možebitne tragedije našega života i bolesti i naša razočaranja u odnosima s ljudima, naša razmimoilaženja, sukobljavanja, iako to zvuči tvrdo, ali sve nam može pomoći da bolje razumijevamo sebe i druge ljude. Svoje slabosti i nedostatke, kao i slabosti i nedostatke drugih. Sve nam može poslužiti kao šansa za rast u poniznosti, u vjeri da neke situacije možemo shvatiti samo ako vjerujemo, a da neke samo uz Boga možemo nadići, prihvatiti ili riješiti. Neke naše životne poteškoće, slabosti, promašaji postaju naši cjeloživotni pratitelji. I mi odlučujemo što ćemo s njima, kako ćemo s njima živjeti, hoćemo li se neprestano boriti, hoćemo li biti stalno razočarani, frustrirani, nesretni ili ćemo
zagrliti ono što ne možemo promijeniti i naučiti s tim živjeti, tražiti Božju snagu. Čovjek koji nema vjere kad se suoči s teškim životnim udarcima, bolešću, smrću dragih osoba, s ovisnošću, napuštenošću, pada u mrak očaja iz kojeg se teško diže da bi vidio da još postoji sunce iza njega. Dragi slušatelji, mogućnost nadilaženja nekih problema krije se u promatranju istih kroz Božije naočale. Time ujedno napuštamo prvu i po nama često jedinu razinu rješenja problema, na kojoj se oni nikako ne mogu riješiti. Samo s Božijom dioptrijom možemo vidjeti stvarnost kakva ona uistinu jest, kako ju je Bog stvorio i zamislio za nas. A ono što Bog stvara uvijek je dobro. Sjetimo se prvih strana Biblije kad Bog kaže: i vidje Bog da je dobro. I reče Bog. I da je riječ, stvaranje, promatranje i zaključak: sve je dobro. Kroz naše ljudske naočale, naš ljudski pogled, mi često imamo privid umjesto prave slike. Znamo kako se kroz maglu teško raspoznaje pravi lik. Kad smo pritješnjeni životnim problemima, horizonti vidljivosti se bitno smanjuju. Stvari, ljudi i događaji nam postaju nerazumljivi. Gubimo suosjećanje s drugima. Usmjerimo se i fiksiramo samo na sebe i onda od sebe samih pravimo žrtve, mučenike, a od svojih problema goleme, nepremostive stijene, brda, ljudske nesreće za koju je uvijek neko drugi kriv. Roditelji, učitelji, kolege na poslu, pretpostavljeni. Danas je tako često moderno govoriti: znate, imao sam teško djetinjstvo, nisam dobio dovoljno ljubavi i eto, zato sam nesretan, zato ne mogu živjeti normalno. Počesto je to zapravo bijeg od stvarnoga života, bijeg od odgovornosti za vlastitu sreću. Nitko od naših roditelja nije nam mogao priuštiti dovoljno ljubavi. Što je to dovoljno? Dali su najbolje što su znali, u skladu sa svojim kapacitetima, u skladu sa onim što su sami imali. I nije pravedno, nije dobro da ih zato mi danas možda kao odrasli optužujemo, nego da uzmemo stvarnost onakvu kakva jest. Da, moji roditelji bili su takvi i takvi. Dali su mi samo ono što su imali i ja sam im zahvalna. Ali ja sada kao odrasla osoba uzimam svoj život jako ozbiljno. Ja zapravo odlučujem se usrećivati ovdje i sada, danas, s ljudima s kojima živim, u okolnostima života kakve jesu. Ne optužujem, ne okrivljujem, ne zamjeram, nego razumijem. Kad razumijem, tada ću moći osloboditi se gorčine, ljutnje, možda prezira. Prestaću optuživati druge, a počeću zahvaljivati za ono što imam i svome životu dati, uz Božiju pomoć, smisao.
kad smo zaokupljeni samo sobom i svojim životnim nesnalaženjima, ne vidimo da se i drugi ljudi muče sa sličnim poteškoćama. Najteže je pak s onima koji svaki svoj neuspjeh, svaku povredu koriste za samosažaljenje ili optužbu drugih, koji ih eto nisu razumjeli, nisu prepoznali njihovu vrijednost, pa su im uskratili šansu napretka i probitka. Ako se na taj osjećaj nagomila još i zavist, eto ti nezadovoljnika, kojima se život pretvara u trajno praćenje drugih, u istraživanje i prekopavanje tuđih slabosti kako bi opravdali vlastite, u imitaciju, u uspoređivanje, u ogovaranje i ne rijetko nanošenje zla drugima. Dragi slušatelji, svatko od nas je u napasti da za samozaštitu uzme naočale s kritizerskim ili samodopadnim staklima. Pogled nam tada nužno određuju stakla kroz koja gledamo. Dobro bi bilo od vremena do vremena vidjeti jesu li se zamutila stakla kroz koja gledamo stvarnost svoga života. Što bismo trebali napraviti da nam pogled bude čistiji? Potrebno je imati hrabrosti i ponekad napraviti odmak od sebe samih, nadići svoj vlastiti uski horizont, pokušati drugačije pogledati na stvarnost svoga života i računati na rješenja drugog reda. Ona također postoje kao vrlo izvjesna alternativa u našem životu. Naše životne rane, povrijeđenosti, nesreće, mogu postati naši biseri kojima ćemo ukrasiti dušu, koji će nas učiniti osjetljivima za druge, ljudima prepunim razumijevanja, suosjećanja, opraštanja, koji će nas učiniti mudrim ljudima koji se znaju nositi sa životom u svim njegovim olujama, ljudima koji se znaju radovati životu bez obzira kako bilo teško. Hrabri iskorak iz uskogrudnosti sumnje i sumnjičenja u povjerenje i radosno predanje životu u svakodnevici u cijelosti mijenja percepciju našega života. Ona se odnose na sva područja, radilo se o uspjehu ili neuspjehu, o rađanju ili smrti, o zdravlju ili bolesti, sreći ili nesreći, sve jedno. Jer ovo sve spada u život i svako iskustvo je dobra podloga za vjeru. Čak i ona koja su toliko mračna i ne znamo kamo bi ih svrstali. Ovdje mislim na iskustva kriza koja mogu duboko uzdrmati naše živote. Na iskustva osamljenosti, izdaja, očajanja, praznine i besmisla, razočaranosti i nerazumijevanja, iskustva posvemašnje nezaštićenosti i otuđenosti. Ovdje i uvijek smisao može dati promjena pogleda ili prilazak problemu s druge, s Božije strane. I to onda postaje iskustvo otkupljenja. Naš vlastiti život postaje nam razumljiv i transparentan. Tada ćemo znati sva svoja iskustva svrstati na njihovo mjesto. Promatrati ih kroz naočale s Božijom dioptrijom, ne sudeći, ne vrednujući, nego prihvaćajući svoj život kao hod prema sigurnome cilju. Ako imamo puno poteškoća, možemo jednostavno prihvatiti da je baš nama dodijeljena životna disciplina trčanje s preponama i da svaka disciplina ima svoje pobjednike,
svaka zahtjeva napor, odricanje, trening. Dragi slušatelji, ako pristupimo svojoj vlastitoj životnoj stvarnosti kao šansi za drugačiji pogled, spoznat ćemo da je Isus, učitelj iz Nazareta, došao da nas pouči kako promatrati svoj život, svijet i Boga novim očima, očima vjere i predanja. Došao je da nam ponudi naočale s Božijom dioptrijom, kroz koje svijet izgleda drukčije nego ga mi gledamo, dragocjen je i dobar. Nova perspektiva koju je Isus sam u svom životu bio uzorno dosljedan, čini da u nama raste novi odnos i novi osjećaj postojanja. Isus nam je svojim načinom ophođenja s ljudima, svojim riječima, životom i smrću otvorio oči. Omogućio nam je da svoj život u vjeri doživimo kao novi način gledanja, ponašanja i djelovanja. Lako je ovo reći, lako je i poželjeti. Ali u svakodnevnom životu to je tako teško provodivo, svi mi to znamo. Jer se stalno vraćamo na ono uhodano. Stalno nam se vraćaju takozvana naša automatizirana ponašanja. Stara matrica stalno nam servira stare modele. Isusov odnos sa svakim čovjekom uvijek je bio originalan. Uvijek autentičan i oslobađajući, bez proračunatosti, neopterećen predrasudama ili nekim mudrovanjima. Isusov pogled je bio posvema čist i oslobođen od skrivenih namjera. Zato je i mogao biti izravan, nepomućen i beskrajno slobodan. Isus je imao cjelovit pogled. Ne samo isječke o čovjeku, kakve često mi imamo, komadajući tako ljude i svrstavajući ih u neke naše ladice, neke naše koševe. Isus je gledao direktno u srce, nikad s namjerom da čovjeka razgoliti i osudi, nego da ga svojim pogledom dovede do njegove vlastite istine, da ga dovede do susreta s njegovom dušom i u konačnici da ga spasi.